Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam dati nevjerojatan broj savjeta kako na prirodan, siguran način ukloniti otekline iz vašega tijela. Govorit ću vam kao da ste moji pacijenti u mojoj ordinaciji jer želim vas naučiti o tome što su zapravo otekline, koji su glavni uzroci da imate otekline, zapravo koji su najopasniji razlozi zašto vi nikada ne možete ukloniti otekline. Kad budete naučili što su uzroci, onda možemo razmišljati koji prirodni lijekovi mogu pomoći. Govorit ću vam o najvažnijim vitaminima, najvažnijim mineralima. Govorit ću vam o izvanrednim biljkama koji su izvanredni prirodni diuretici koji uklanjaju probleme sa oteklinama na potpuno prirodan način i dati ću vam nekoliko mojih recepata specijalno za čajeve i napitke koji bi vam jako lako mogli pomoći ukloniti na prirodan i siguran način otekline iz vašega tijela. Prije svega želim vam reći koji su glavni uzroci oteklina u tijelu. Nakupljanje tekućine ili edem se događa kada tkiva i krvne žile u nogama imaju više tekućine nego što bi trebale. To se može dogoditi ako jednostavno provedete dug dan na nogama ili predugo sjedite. Ali to se može biti i kao simptom da imate prekomjernu tjelesnu težinu ili da ne vježbate dovoljno ili još gore simptom ozbiljnih medicinskih stanja. Koji su najopasniji uzroci oteklina? Prvo će biti lokalizirana upala koja je nastala ozljedom. To je prirodni odgovor ako slomite kost ili ozlijedite tetivu ili ligament. Ali to također može biti znak ozbiljne upalne bolesti poput artritisa. Bolesti srca i krvnih žila su jedne od najopasnijih uzroka oteklina. Duboka venska tromboza i tromboflebitis. Ako imate ovo stanje, to znači da postoji krvni ugrušak u veni u nogama. Ako se ovaj krvni ugrušak u nogama odlomi, u manji dio može putem krvožilnog sustava doći do pluća, a kada se to dogodi dobivate nešto što se naziva plućna embolija i to je jedno od najopasnijih stanja modernog čovjeka. Ono što želim zapravo da u današnjoj emisiji najviše shvatite. Postoji određena medicinska stanja koje su enormno teške i to je zato u najvećem broju slučajeva zašto vi imate otekline. Tih medicinskih stanja ima puno i zato je vama problem i prirodno se liječiti, a kamoli ukloniti otekline iz vašeg tijela. Jedno od najopasnijih stanja će biti naravno bolesti srca i krvnih žila. To nažalost ništa nije neuobičajeno jer mi živimo u vremenima kada su bolesti srca i krvnih žila najopasnije bolesti modernog čovjeka. Isto tako problemi sa plućima, a veliki broj vas naravno da ima problema i sa krvožilnim sustavom, specijalno u nogama. Dakle, imate nešto što se naziva duboka venska tromboza, venska insuficijencija i slično. I naravno kako se loše živite, kako se loše liječite, nije ni čudno da se vaše otekline nikada nisu izvukle iz vašega tijela. Koji su daljnji problemi opasnog tipa koji uzrokuju probleme sa oteklinama? Prije svega će biti problemi sa bubrezima. Dugotrajna bolest bubrega događa se kada vaši bubrezi ne rade onako kako bi trebali. Umjesto filtriranja vode i otpadnog materijala iz vaše krvi, tekućina se skuplja u vašemu tijelu, što uzrokuje oticanje ruku i nogu. Posebna opasnost vreba od akutnog zatajenja bubrega. Akutno zatajenje bubrega, ovaj problem se događa kad vam bubrezi iznenada prestaju raditi i ovaj slučaj uzrokuje nakupljanje tekućina u tijelu. Pijenje mnogo lijekova, a mnogo lijekova može uzrokovati otekline u tijelu. Jedan od najopasnijih su lijekovi koji se nazivaju blokatori kalcijevih kanala, a oni se nazivaju amlodipin, nifledipin i slični. Nesteroidni protuupalni lijekovi, kao što su aspirin, ibrufen, naproxen, lijekovi za dijabetes, hormonska nadomjesna terapija, antidepresivi i mnogi drugi. I to su još jedni od onih najopasnijih razloga zašto vi imate otekline. Biti će bolesti bubrega koje najčešće loše liječite i što je možda još gore, ne znate da imate bolesne bubrege. Jako interesantna informacija je o bubrezima da oni čak 90% ne moraju raditi, što je nevjerojatno, da vam samo 10% bubrega radi kako treba i vi nekako funkcionirate. Međutim, čim bubrezi počnu zatajivati puno opasnije,
jedno od onih simptoma opasnih, a vezani su za bolesne bubrege, biti će naravno oteklina. Još jedna velika opasnost je naravno svi silni lijekovi koje pijete. U velikom broju slučajeva vi to nažalost radite što zapravo ne bi trebali, jer je vama nametnuta informacija da ćete se vi uz pomoć lijekova izliječiti od nekakvih bolesti. Ono što se nikada niste zapitali i nikada zapravo niste ni čitali one etikete, one popise silnih nuspojava lijekova koje konzumirate. Ovo u kratkim slučajevima znači veliki broj lijekova su uzroci vaših oteklina. Koji su to lijekovi, zašto imate i da li imate uzroke otekline, to morate pitati vaše doktore, vaše ljekarnike koji vama prepisuju takve vrste lijekova. Pa onda bi ih bilo lijepo da ih zamolite da vam lijepo objasne da li lijekovi koji vi pijete uzrokuju otekline i da li se možete na drugi specijalno prirodan način liječiti. Što još uzrokuje otekline u vašemu tijelu? Otekline u vašemu tijelu izazivaju upale zglobova ili se još nazivaju artritisi poput kihta i reumatoidnih artritisa, bolesti jetre poput masne jestre ili ciroze, dijabetes, sindrom samih problema sa venama, alergije, apsolutno redovita konzumiranje loše hrane bogate šećerima, lošim ugljikohidratima, soli, nezdravim masnoćama i drugim štetnim kemikalijama. Vaša prekomjerna tjelesna težina može biti veliki problem. Sjedilački način života bez kretanja i vježbanja su razlozi zašto vi imate otekline. Ono što je još problem, dakle moderan čovjek, to je sasvim jednostavno i jasno. Mi danas živimo u vremenima kada nikad više u povijesti nije bilo bolesnih osoba i nikada lošije nismo živjeli. Zašto li živimo tako loše? Zato što apsolutno se ne educiramo što je zdrav način života i još manje želimo živjeti zdravo. Jer je puno jednostavnije živjeti nezdravo, a nezdravo znači da jedete sve ono loše iz dućana, pekara, restorana ili slično, koji su krcati kemikalijama, štetnim supstancama. Vi kad to jedete duži vremenski period, godinama i slično, oni vam itekako uništavaju tijelo jer vas orobljuju od najbitnijih minerala, vitamina, ne daju vam zapravo ništa dobro. Na duge staze dobivate bolesnu jetru i što još zapravo sigurno, sva istraživanja pokazuju oko 50% odrasle populacije razvijenog svijeta. Kada govorimo o razvijenom svijetu, to ono što mi sami sebi utvaramo da smo razvijeni, govorimo o Europi, Sjevernoj Americi, možda Australiji, jer ono što mi danas znamo sa ovim jako lošim načinom života, 50% osoba ima prekomjernu tjelesnu težinu. Već su alarmantne informacije, recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, da već 20% odrasle populacije je morbidno pretilo. Morbidno znači da imate, 50, 60, 80, 100 kila više od nekakve normalne tjelesne težine. I šta možete očekivati sa prekomjernom tjelesnom težinom na dugi vremenski period? Razvijanje naravno otekline. A ta prekomjerna tjelesna težina ne dolazi radi toga što vježbate i jedete zdravu hranu. Upravo suprotno, radi toga što cijelo vrijeme sjedite za televizorom, kompjuterom, mobitelima, ne vježbate apsolutno ništa i onda ubacujete sve ove silne hrane koje najviše volite, pice, hamburgere, brza hrana, energetska pića i slično, i vaša situacija se rapidno pogoršava. I to su oni od opasnijih uzroka zašto vi imate otekline i zašto ih ne možete liječiti. Sada vam želim napomenuti, po svim studijima postoje određeni minerali i određeni vitamini koji mogu vama značajno pomoći ukoliko imate problema sa oteklina i da vam na potpuno prirodan i siguran način uklanjaju ove otekline iz tijela. Koji su najvažniji vitamini za otekline tijela? To će prije svega biti vitamini B skupine, posebno vitamin B6 ili piridoksin. B vitamini su neophodni za pravilno funkcioniranje nekoliko metaboličkih procesa u tijelu i za stvaranje crvenih krvnih stanica. Nedostatak vitamina B, osobito vitamina B6, ali i vitamina B1 i B2, može dovesti do edema i oteklina. Moja preporuka je da koristite ekstremno visoke kvalitete dodatke prehrani B kompleksa u preporučenoj dnevnoj dozi od 50 do 100 mg 2 puta dnevno, plus ekstra vitamin B6 50 mg 3 puta dnevno. Ovi vitamini izbacuju višak nakupljene tekućine iz tijela. Moja preporuka će vam biti i korištenje vitamina C sa bioflavonoidima u obliku dodataka prehrani.
oko 3000 mg dnevno podijeljeno u nekoliko dnevnih doza. I vitamin E oko 150 internacionalnih jedinica dnevno. Još jednom da zapamtite, da si date najveću šansu uklanjanja oteklina trebaju vam vitamini B skupine, posebno vitamin B1, B2, B6, vitamin C i vitamin E. Bilo bi apsolutno izvanredno i krasno kad bi vi sve ove vitamine uzimali uz hranu. Nažalost, veliki broj vas apsolutno nema ni minimalnu šansu uzimati minerale, vitamine iz hrane, jer kao što sam malo prije napomenuo, naša standardna dijeta se sastoji od nedavnog ubacivanja štetnih namirnica koje nama zapravo ne samo da uništavaju ove bitne minerale i vitamine, nego i zapravo nema niti u tim namirnicama. I onda šta mi moramo raditi? Mi ove vitamine trebamo uzimati uz dodatke prehrani. Međutim, tu nalazimo isto tako do problema, jer nisu svi dodaci prehrani jednaki. Da bi ovo jednostavnije shvatili, moji dragi gledatelji, po mom iskustvu, nakon 25 godina rada sa pacijentima i osobnog iskustva sa dodacima prehrani, vjerujem da danas otprilike preko 90% dodataka prehrani je kompletno smeće i nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje. To prevedeno znači imate izvanrednu šansu da kupite loš prirodni lijek, jer je najviše upravo zapravo takvih na tržištu. Zašto su oni loši? To postoje mnogi razlozi. Naravno, kao i uvijek, iza svega stoji profit, da se napravi što je moguće jednostavnije nekakav, pod navodnicima, prirodni lijek, da se vama to proda, da vi to kupite i da na kraju krajeva bacite novce. To je poanta zapravo cijele priče. I da budete bolesni i da trošite novce na apsolutne gluposti koje nemaju nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Ono što će vam pomoći biti će informacija i edukacija koji su najbolji i najkvalitetniji dodaci prehrani na svijetu. A kada o tome govorimo, proizvod koji vi kupujete mora biti od vrhunskog proizvođača koji ima sve moguće certifikate organskog proizvoda i za kojega mi možemo stati i reći ovaj proizvod je napravljen od organskih samih sastojaka i da u njega ništa tijekom proizvodnje nije ušlo od štetnih kemikalija, konzervanasa, umjetnih bojila i sl. Takvih proizvođača nema ih previše u svijetu, međutim kada kupite kvalitetne dodatke prehrani od najboljih proizvođača na svijetu, onda će vam biti situacija bolja. Kada kupujete loše dodatke prehrani, apsolutno vam ništa neće pomoći i zato veliku ulogu u svemu ovome će vam biti naravno stručno vođeno liječenje. Od minerala koji vam itekako trebaju, obavezno uzimajte kalcij 1500 mg dnevno i magnezij 1000 mg dnevno. Jer pretjeranim mokrenjem i izbacivanjem tekućine lako ćete ostati bez ovih važnih minerala. Treba vam kalij 99 mg dnevno, a ovo je posebno bitan mineral ako uzimate diuretike. Kalij je jedan od najvažnijih elemenata u tijelu i kao elektrolit ima zadatak da održava ispravan napon u staničnim membranama i prenosi električne impulse između stanica. To znači da kontrolira rad mišića, uključujući srce i odgovoran je za svaki otkucaj srca. Sudjelujući u procesu izgradnje aminokiselina i proteina, također je odgovoran za pravilan proces izgradnje mišića i mišićne maze i zbog antagonizma magnezija i za pravilan mišićni tonus. Kalij također pomaže eliminirati višak tekućine iz tijela, što je posebno važno kada je unos natrija previsok, kao što je u modernom društvu. I budući da je jedan od uzroka prekomjernog unosa natrija zadržavanje tekućina i edemi udova, kao antagonist natrija, kalij regulira količinu vode, smanjuje otekline i istovremeno snižava visoki krvni tlak. Da mi ovo shvatite, kalcij i magnezij su vam minerali koji zajednički rade u tijelu, što znači kad ih jednostavno zajednički uzimate, oni najbolje rade. Nažalost, oni se jako jednostavno iz vašega tijela izbacuju specijalnom mokrenjem, znojenjem i sl. I vi ako redovito ne uzimate magnezij i kalcij, situacija će se rapidno pogoršavati. Zašto je kalij enormno bitan? Jer kalij će vam kontrolirati razinu tekućina u tijelu. To prevedeno znači, on će balansirati sa svojim mehanizmima da li ćete vi izbacivati tekućine ili ostavljati tekućine u tijelu. Ovo znači, ako nemate kalija u organizmu, vi ćete imati puno bolju šansu, ne samo od oboljevanja srca, koje sam na početku emisije rekao da su jedni od glavnih razloga zašto imate otekline, nego će se vaše otekline puno jednostavnije manifestirati. Jer ono što sam malo prije rekao, govorimo nešto što se naziva natrij kalijeva pumpa. Ovo prevedeno znači natrij ili sol
se nalazi u enormnom količini namirnice, jer je super jednostavna za proizvodnju, jeftina je i vama će često izazivati ovisnosti. Veliku većinu namirnica koje vi konzumirate krcata je sa solju. I vi svi, ako išta znate, a mislim da znate, da visoka koncentracija soli u tijelu pogoršava i rad srca, i bubrega, i jetre, ali ono što možda ne znate, sol zajedno sa šećerom zadržava tekućine u tijelu. Dakle, jedete hranu bogatu solju, jedete hranu bogatu sa šećerom i vaše tekućine se jednostavno vežu, vaše zglobove, koljena, stomak i slično i ne može ići dalje. I onda još kad ne jedete hranu koja je bogata kalijem, vi nemate tu ravnotežu u tijelu. Dakle, nemate kalija, ali zato imate previše šećera i soli i zato enormnu količinu oteklina i problema imate. Kalij kao takav, kao što sam malo prije napomenuo, trebate uzimati uz kvalitetne dodatke prehrani, što najčešće vjerojatno nećete, ali bih vam htio dati jedan popis namirnica koji imaju prilično veliku količinu kalija, pa da si znate pomoći. Vodite računa, alkohol, kava, šećeri, diuretici izbacivaju kalij iz tijela. Kortikosteroidi, antacidi, inzulin, laksativi smanjuju razinu kalija. Koje su namirnice bogate kalijem? To će biti grah, leća, slanutak, grašak, soja, edamame, artičoke, krumpir, slatki krumpir, batarna tipka, bundeva, špinat, blitva, kelj, potočarka, cikla, prokulica, banane, losos, sardine i greb su namirnice koje su krcate sa kalijem i ono mi itekako treba. Dakle, razmišljate kalij kao mineral, biti će jedan od onih bitnih razloga kako ćete izbacivati tekućine iz tijela. Dakle, sad znamo što su vitamini, koji su minerali koji nam pomažu. Ono što želimo itekako dobro znati, koji prirodni lijekovi danas imaju snažna diuretička svojstva i koji izbacuju otekline iz vašega tijela ili tekućine apsolutno bez jedne nuspojave. Koji prirodni lijekovi će vam pomoći? Prije svega alfalfa, bromelain, ananas, kiolski češnjak, piknogenol, taurin, superoksid dismutaza, uva ursi, peršin, kesten, šipak, probiotici, borovnica, grejp i maslačak su prirodni lijekovi koji mi danas po studijima znamo, ja osobno to jako dobro, da mogu pomoći izbacivati višak nakupljene tekućine bez jedne nuspojave. Ove prirodne lijekove uzimate kao naravno kvalitetne dodatke prehrani u kapsulama, čajevima, tabletama, tinkturama, kako god, i onda vi slažete sami svoju sliku koji od tih prirodnih lijekova vam pomoći. Naravno da ih nećete uzimati sve iza Boga miloga, ali ako već nemate stručno medicinsko vođenje i ako ćete si pomoći na sam prirodan način, onda isprobajte neki od tih lijekova. Jer ono što je bitno za reći, ni ekstremno kvalitetni prirodni lijekovi ne mogu svakoj osobi pomoći jednako. Jel tako, moji dragi gledatelji? Jer vi ako napravite, na primjer, čaj peršina, kao što ću dodati malo kasnije, 100 osoba koji imaju 100 problema istih sa oteklinama ne može jednako djelovati. Zašto ne mogu jednako djelovati? Jer nemaju isti način života, jer ne piju iste lijekove, jer drugačije generalno žive, možda imaju drugačiji genetski materijal. I određeni prirodni lijekovi vama će pomoći puno više od nekakvih drugih, jer kažem, to je puno razloga zašto se to događa i ključ je, i kako ja preporučujem mojim pacijentima, uvijek pronaći najbolji mogući prirodni lijek za vaše potrebe. Jer sam rekao, ni svi prirodni lijekovi, ni ekstremno kvaliteti neće na sve osobe djelovati jednako, međutim, hvala Bogu dragome. Na planeti Zemlji postoji stotine i stotine prirodnih lijekova koji vama mogu pomoći ukloniti otekline i kad vi naciljate na onih par koji vama će pomoći, vi ste u jednoj dobroj situaciji. Daću vam nekoliko recepata koje vam mogu pomoći. Prije svega čaj od peršina. Treba vam 250 ml prokuhane vode i 1/4 šalice suhog lista od peršina. Prokuhajte vodu, dovedite jednu šalicu 250 ml pročišćene vode do vrenja pomoću čajnog kotlića ili male tave. Isperite 1/4 šalice ili 60 ml svježih listova peršina pod hladnom vodom ili tekućom vodom. List osušite i čistim papirnim ručnicima i ga grubo nasjeckajte. Peršin ili ga ostavite cijeli. Sjeckanje ili nježno drobljenje peršina u ruci može pomoći u oslobađanju nekih od njegovih prirodnih ulja, pa može rezultirati jačim čajem. U 250 ml vode stavite peršin i kuhajte na laganoj vatri 5 do 10 minuta. Sve što vam treba nakon 5 do 10 minuta,
da čaj kao takav procijedite i što ću vam osobno preporučiti, nakon jedno 10 minuta hlađenja dodati jednu žlicu meda organskog tipa i dodate sok recimo od pola limuna, enormno bitan i zdravi čaj. Dakle, čaj od peršina, dakle svi peršin imate kod kuće, ili tako? Napravite kad na ovu jednostavnu verziju, svi imate meda, svi imate limuna i smijete takav čaj piti 1 do 2 puta dnevno, ne svi, većina smiju piti ovaj čaj. I onda pijete ga recimo 7 do 10 dana zaredom, pa ga naravno morate prestati, da napravite pauzu, jer se svi ti prirodni lijekovi ne smiju uzimati mjesecima zaredom jer ćete si naškoditi, ali ako ih uzimate u intervalima recimo po 10, 7 ili 15 dana, imat ćete dobru situaciju. Dakle, čaj od peršina nam jako dobri. Što će vam još jako pomoći? Biti će jedan drugi čaj gdje će vam trebati 250 ml prokuhane vode, jedna vrećica organskog čaja od maslačka, jedna mala žlica ekstrakta od borovnice, nekoliko kapi ekstrakta od crnog kima i 2 žlice soka od limuna. Upute: skuhajte čaj kako je navedeno na kutiji i ostavite da se ohladi na sobnoj temperaturi. Pomiješajte u sami čaj jednu malu žlicu ekstrakta od borovnice i nekoliko kapi ekstrakta od crnog kima. Te 2 velike žlice soka od limuna promiješajte i vi ovakav čaj isto tako pijete 7 do 10 dana za redom. Neka ove čajeve ne smijete zajednički piti njih 3, 4, 5 odjednom, nego samo jedan čaj birate jednom dnevno. Uzimajte ga ili recimo 2 puta dnevno i to vam može pomoći. U ovom čaju imamo čičak, imamo crni kim, imamo opet limun, sve genijalni prirodni sastojci. Reći ću vam još jednu treću recepturu jednog izvanrednog čaja od ananasa. Ananas vam je izvan reda, možete ga jesti bez problema kao takvog, međutim ima jedna moja specijalna receptura koju sam se osobno osvjedočio da vam može značajno pomoći riješiti i ukloniti otekline. Čaj od ananasa, kako ćete ga napraviti? Obavezno temeljito operite ananas i prije upotrebe kore od ananasa. Ostatke ananasa možete staviti u vrećicu i pohraniti u duboko zamrzavanje za daljnju upotrebu. Korak prvi, temeljito očistite ananas. Prvi korak je čišćenje kore od ananasa. U veliku posudu dodajte dovoljno vode da možete uroniti cijeli ananas. U vodu dodajte 1 do 2 velike žlice jabučnog octa. Promiješajte i sada u otopinu vode i jabučnog octa stavite cijeli ananas. Ostavite 30 minuta. Na ovaj način uklanjate nečistoće, pesticide, bakterije i druge štetne mikroorganizme. Nakon 30 minuta izvadite ananas iz vode i dobro ga operite te ga dobro posušite. Dakle, ključ je kada kupujete ananas, u velikom broju slučajeva on neće biti organski pravi proizvedeni ananas, ali kada ga, ajmo reći, natopite u otopinu vode i jabučnog octa i držite ga unutra 30 minuta, lijepo ga isperete, posušite, onda ćete većinu tih štetnih sastojaka koji se najčešće nalaze u kori od ananasa ćete uspjeti izbaciti. Koji su sljedeći koraci za pravljenje čaja? Kada ananas suh, sa oštrim nožem pažljivo uklonite koru od ananasa. Izvršite mesnati dio i korijen od ananasa. Ono što sada nećemo koristiti pohranimo u vrećice i u duboko zamrzavanje. Nekoliko komada ananasa narežite na manje komade. Ugulite korijen đumbira veličine palca i narežite. Pripremite jednu malu žlicu praha od kurkume i prstohvat bibera. Sada u posudu dodajte 600 ml vode, komade nasjeskanog ananasa, đumbir, kurkumu i malo bibera. Zakuhajte vodu i na laganoj vatri čaj kuhajte oko 30 minuta. Što dulje kuhate, tim će čaj biti intenzivniji. Nakon tog vremena čaj procijedite. I imat ćete oko 2 šalice čaja. Ostavite neka se čaj ohladi barem 10 minuta i sada u njega dodajte malo soka od limuna i po želji malo meda. Piti 15 dana zaredom, pa napraviti 15 dana pauzu, nevjerojatno, dakle, zdrav čaj, samo za ovaj čaj se morate malo više potruditi. I još jedna jako bitna informacija. Ja kad vam govorim o svim ovim silnim prirodnim lijekovima zadnjih 5 godina, i na mom kanalu danas imate oko 4200 video zapisa o prirodnim lijekovima, oni svi imaju mnoge druge zdravstvene blagodati što vam ne stignem ispričati u jednoj emisiji. Zato postoje mnogi, naravno, emisije koje ja redovito radim. Ali recimo čaj od ananasa, od kore od ananasa, kurkuma, đumbir, dakle liječe mnoge druge probleme. Ono što vam htio reći, ovo su 3 recepture čajeva koji će sigurno vama značajno pomoći vašemu zdravlju. Ključ je da vi po vašemu nahođenju, edukaciji, dakle ovo uzimate, ali specijalno uz pomoć
zdravstvenih djelatnika ili dakle, osoba koji shvaćaju što je zdrav način života i prirodno liječenje. Najčešće vi tome nećete imati pristupa, ono što vam rekao od moje dobre volje. Vi ukoliko gutate enormne količine lijekova, praktično niti jedan ovaj prirodni lijek ne smijete uzimati. Jer kemijski lijekovi i prirodni lijekovi, kada ih zajednički kombinirate u tijelu, može doći do velikih problema. Specijalno će doći do problema kod svih vas koji ne znate ništa o medicini, ne znate ništa o prirodnom liječenju. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Ne možete istovremeno uzimati kemijske lijekove i prirodne lijekove. Ja bi osobno sve ovo radio preventivno, i već ako sam u problemu, onda bi se počeo educirati što je zdrav način života. Jer ja ako se liječim kod mojega doktora 1., 2., 10. i da je meni sve gore i lošije i ne znam, živim sa lošim načinom života, dakle tu situacija nešto nije u redu. Ključ je o svemu tome edukacija. Dakle, da vi sami sebi učite, čitate, ne znam, jednostavno je pratiti, evo recimo ja ili slične osobe kao ja koji putem interneta daju svoj život da vama nauče što je zdrav način života. Čitajte za Boga miloga knjige. Zašto smo mi zaboravili čitati knjige? Imate, ne znam, desetke tisuća knjiga na svijetu o zdravom načinu života i prirodnim lijekom. I onda što bi trebali napraviti? Učite se mjesecima, godinama što je zdrav način života. I onda vi primjenjujete na svome tijelu ono što ste naučili. Jer vaše tijelo će reagirati drugačije od bilo kojeg drugoga tijela i sa zdravim načinom života, prirodnim liječenjima, recimo redovitim prakticiranjem isprekidanog posta, onda vi kupujete si značajnu šansu trajnog zdravlja. Za sve ostale, nažalost, ostaje mizerija bolesti života, lošeg načina generalno ophođenja prema sebi sa psihološkog i fizičkog aspekta. Vama nema puno pomoći. Za onaj manji broj osoba koji žele zdravo živjeti, ovi su moji dobronamjerni savjeti za uklanjanje oteklina iz tijela. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio i vašu obitelj. Vidimo se negdje drugi puta. Lijepi pozdrav.